Rješavamo ovaj prvi test iz potencija, zadatak 4a i 4b. 4a sam tu riješio i objasnio u ovom videu. Pogledajmo 4b. Potpuno isto, samo je ovdje bilo puta, a ovdje je podijeljeno. Dakle, pogledajmo ovdje 4a, još jednom. Kako sam to riješio? Isto u stvari. E sad, idemo u 4b. Napravimo isti postupak ovdje, ispotenciramo i sad imamo dijeljenje. Ovo sam radio prije dosta godina. U ovom koraku, sad ovdje pišem, tu treba u stvari napisati međukorak. Pišemo ovaj. Onom podijeljeno s ovim pišemo 1/8 x na 6, y na 9, možete staviti puta sve jedna, kroz 64 x na 9, y na 6. I onda to razdvojimo, pišemo 1/8 kroz 64 kroz 1 puta x na 6 kroz x na 9 puta y na 9 kroz y na 6. Ovo se može ovako pisati i preporučam da se piše. I sad imamo brojnik podijeljeno s nazivnikom, pišemo ovdje, puta ovaj podijeljeno s ovim. Znači pišemo to je taj dio i ovo tu, jer razlomačka crta je znak dijeljenja. I sad postupamo po pravilu dijeljenja istih baza, znači imamo ovako a na m podijeljeno sa a na n je a na m minus n. To je još jedno pravilo. To je to. I onda dobijemo, ovo je dvojni razlomak, vanjski i vanjski ide gore, unutarnji i unutarnji se množe i ide u dole ili u nazivnik, ovdje se oduzme. Imamo x na minus treću, x na minus treću je 1 kroz x na treću. To je to, to je ovdje i sad ovog stavimo kroz 1, izmnožimo naš konačni odgovor. To je to. Dobar zadatak. Pažnja, obratite pažnju, svašta od ovog bi moglo doći na testu. Riješit ću vam sve još jednom. Da vidimo, ovo vam je ovaj prvi. Znači tu imamo 3/4, ovdje imamo 4/3, ali na minus treću. Kad je tako, onda okrećemo. Jel? Pogledajmo pravila, moramo se stalno držati pravila. A kroz b na minus n tu je b kroz a na n tu. Pravila se skinete, formule sa naše web stranice. Besplatno, potražiti gdje je to.